Pozdrav prijatelji! Krompirova zlaca i pominjača su dvije stvari koje mogu uništiti urod krompira za samo par dana. Ako ih već vidiš na listu, nema čekanja. Ali dobra vijest, ne treba ti skupa hemija, jer danas ti pokazujem dva prirodna recepta koja bukvalno zaustavljaju zlacu i pominjaču i to odmah. Ako ne želite da vaš krompir izgleda ovako, ostanite s nama do kraja videa. Većina ljudi pravi jednu veliku grešku, prskaju pogrešno i prekasno i zato ostanu bez roda. Ako želiš zdrav krompir i ogroman urod, gledaj ovaj video do kraja jer može napraviti ogromnu razliku. Dobrodošli na kanal Svijet voća i povrća, dobrodošli na naš novi video. Bez okolišanja krećemo na prvi recept. Prvi recept je zaštita krompira od krompirove zlace u isnih ušiju. Za zlace smo već rekli da ne treba nikakva hemija, postoji mješavina koja je bukvalno tjera su ista, a sastoji samo od par sastojaka. Prvi sastojak je jedna glavica bijelog luka ili češnjaka, naravno to ćemo guliti, i jedna kašika bibera. Dodat ćemo jednu čašu vode i sve ćemo to izblendati. Bijeli luk je najjači dio ovog sastojka jer sadrži alicin, to je prirodna aktivna materija koja djeluje kao insekticid i repelent. Kod ovisnih ušiju već smo rekli da remeti disanje i ishranu, a kod zlatica djeluje više kao odbijanje, nego je miris napuštaju biljku. Biber sadrži piperin, to je iritantna materija. Kada padne na tijelo insekta, posebno mekane poput ovisnih ušiju i krompirove zlace, stvara iritaciju i odbijaju ih. Također, ovo ćemo razbaviti sa 15 litara vode, ostavit ćemo neki 12 sati, dodat ćemo naravno jednu kašku tečnog sapuna. Tečni sapun je pocijenjen sastojak, ali je ključan. Razbija površinski napon vode, što znači da se smjesa bolje lijepi za list insekte. Bez sapuna pola efekta gubiš. Ovo ćemo naravno procijeniti i prskat ćemo. Kada govorimo o prskanju, prskamo kod prvih znakova štetočina, reagujemo odmah, prskamo ujutro i u predvečer, ja preporučujem predvečer, obavezno ispod lista i obavezno ako je napad probajte svako 5 dana. To je prvi recept i vrijeme da krenemo na drugi recept bez nekog okolišanja. Drugi recept već smo rekli da se odnosi na pomenjaču i prikazat ćemo ga upravo sada. Kao što smo već rekli, ovaj recept sprečava pojavu pomenjače, ali samo ga koristiš na vrijeme i preventivno. Sastoji se od par sastojaka, koristit ćemo 10% jod, 10 kapi, 1 litar vode i jednu kašku soda bikarbone. Dakle, soda bikarbona, već smo rekli da mijenja pH vrijednost lista, pomenjača voli kiselu sredinu, a soda pretvara u bazno okruženje gdje gljivi se teže razvijaju. Također 1 litar mlijeka nije slučajno, stvara zaštitni sloj na listu, kada sunce udari, razvijaju se korisne bakterije i spojevi koje bukvalno koče razvoj gljivica. Domaće mlijeko je, kao što svi znate, puno jače jer ima više prirodnih mikroorganizama, ali i Tetra Pak će odraditi posao. Također, jod je prirodni antiseptik, ubija gljivice i sprječava njihovo širenje. Dovoljno je 10 kapi i 10% joda ili 15 kapi i 5% joda, zavisi koji kupite. U principu je jako jednostavna stvar i svi možemo koristiti. Kada govorimo o prskanju, već smo rekli rano ujutro i kasno predvečer, nikako po jakom suncu, to što je najbitnije da znate, ovo je preventiva. Ako je pomenjač već uzela maha, trebamo neki jači pristup, to ćemo govoriti u nekom od sljedećih videa. Kad smo rekli također da se i obavezno prska ispod lista ako ikako moguće i da se to pravimo svaki 5 do 7 dana ako očekujemo neku kišu i važno vrijeme. Također, ova dva recepta ako koristiš na vrijeme, možeš bukvalno imati krompir bez krompirove zlace i pomenjače i bez kapi hemije. Najveća greška koju ljudi prave nije samo što nemaju rješenje, nego što zakasne odustaju nakon jednog prskanja. Ovdje je ključ u ponavljanju u pravom trenutku. Iskreno, 90% ljudi koji koriste prirodne preparate odustane prirodno i onda kažnje djeluju. Također, ako želite da vaš krompir izgleda ovako, lijep, zdrav, koristite ova dva preparata. Ako imate neki preparat koji vi želite preporučiti meni, rado ću poslušati vaš primjer. Također, ako želite još svaki provjereni recepata, pretplatite na kanal Svijet voća i povrća. I još jednom hvala što ste pratili ovaj video, nadam se vam se video svidio i vidimo se u sljedećem videu.